Jedan od kandidata ste za predsjednika Županijskog nogometnog saveza. Kako je uopće došlo do toga? Pa na prijedlog ljudi koji stvarno nešto znače u Županijskom nogometnom savezu, na području u stvari Županije Varaždinske, došao je prijedlog na mene da pokušam smiriti tenzije koje su nastale zadnjim događajima i kao djelatnik, u stvari političar koji je tu funkciju dobio, možemo reći, jednim dijelom iz poznanstva iz nogometnih menija. Našao sam shodno da pokušam vratiti nešto ono što mi je nogome dao i uzeo sam se shodno da se i kandidiram. Samo iz jednog razloga, to je da pokušam smiriti strasti, da spližim jedne i druge, lijeve i desne. Znači nisam opcija ni lijeva niti desna, samo u interesu nogometnog saveza Županije Varaždinske. Kad pričate o onome što vam je nogomet dao tu u vašoj, znači, nogometnoj povijesti, ima dosta NK Varteksa. Pa, apsolutno, dobro. Započeo sam u Sračnicu, ali prepoznati u Varteksu. 4 godine predivne koje sam ovdje proveo. Moram istaknuti isto tako zahvalu gospodinu profesoru Ivankoviću, koji mi je osobno zvao i predložio mi i savjetovao da pokušam pomoći da se kandidiram. On me proslijedio i u trenerske vode, tako da sam kroz nogomet poslije aktivno bavio i trenerskim poslom. Znači, problematiku nogometa poznajem jako dobro i kao funkcioner i u općini. Možemo pogledati kako funkcionira nogometni klub Sračinec sa svojim sadržajem, znači sa uvjetima koje imamo, jer danas je vrlo bitno stvoriti uvjete djeci da se mogu baviti tim sportom, tim nogometom, tako da znam problematiku malih, velikih klubova i želio bi zbližiti te sve ljude, jer vidim da očito postoje razlika između saveza i nogometna kluba Varaždina, a to nije dobro jer znamo da perjanica nogometa Županije Varaždinskog je nogometni klub Varaždin, koji sigurno mora imati svojeg predstavnika i u izvršnoj vlasti, znači na nivou Republike Hrvatske, nogometnog saveza u Hrvatskoj.